Htjela bih početi s tim da mi se čini da je u javnom prostoru našem nastala neka atmosfera uvjerenja da je inicijativa Spasi me podržavala i često pahnula, teško mi je i reći tu riječ jer je protivno svim mojim uvjerenjima, linč protiv socijalnih radnica i radnika, što apsolutno nije točno. Sastanak sa inicijativom Spasi me, sastanak na kojem u pravilu bi imali određene teme koje je inicijativa već ranije izražavala u javnosti, međutim danas, nažalost, zbog situacije koja nam se dogodila proteklog tjedna, na dnevnom redu je bila zapravo jedna tema. Ta tema je kako zajednički, u suradnji sa svim akterima društva, u suradnji sa udrugama, komorama, inicijativama, kako poboljšati ovaj sustav.